na mjestu, dakle na benzinskoj postaji Desinec, gdje se dogodio ovaj nemili događaj. Dakle, kako se radi o početnoj fazi samog kriminalističkog istraživanja, suzdržat ću se od svih komentara, međutim, već su neke radnje poduzete, uslijedit će i druge brojne radnje kriminalističkog istraživanja, kako je rekao gospodin načelnik, tako da ćemo utvrditi sve okolnosti pod kojima se ovaj događaj dogodio. Dakle, preuranjeno je govoriti sada o, osim o kaznenoj odgovornosti dakle, navijačke skupine, odnosno pojedinaca iz te navijačke skupine, vrlo grubo je reći navijačke skupine, dakle pojedinaca iz te navijačke skupine, koji su oni počinili na benzinskoj postaji Desinec. Međutim, istražit će se sve okolnosti pod kojima je to djelo počinjeno, čak što više sve sudionike ovog samog događaja, da li je bilo eventualno propusta u radu pojedinih službi. Evo, toliko za sada. Hvala. Kako ovoga se radi o takvim vrstama kaznenog djela, tako će se odraditi i punoljetne osobe koje su sudjelovale zajedno sa maloljetnim osobama. To nam nalaže i zakon o sudovima za mladež. Tako će biti procesirani, već zapravo su organizirane ekipe koje bi mogle, jer morate priznati da je to ovoga, dakle, jedan veći broj prijavljenih osoba, dakle, kao što smo čuli iz izjave gospodina Rašića, radi se o 42 osobe, tako da ovoga su mobilizirane ovoga i dodatne snage kako bi se to ovoga moglo obaviti u zakonskim rokovima kako to propisuje Zakon o kaznenom postupku i Zakon o sudovima za mladež.